1300 dana u hardcore Minecraftu. Ovaj serijal smatram završenim tek kad se urade svi advancementi i kad se završe svi projekti i farme. Narednih 100 dana je izdvojeno za neke advancemente i za početak najveće automatske farme do sada. Ostalo je mnogo stvari da se radi na worldu, ali neću vam puno toga spoilati. Ako niste pogledali prvih 1200 dana, preporučujem vam da prvo to pogledate pa onda ovo. I osim toga, opustite se i uživajte u narednih 100 dana. I evo nas, dobrodošli nazad na moj world, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, dobrodošli u dan 1201. Na početku ovog videa hoću samo da vam kažem par stvari, a to je da ostavite like i da ostavite subscribe obavezno, jer 90% gledalca nije subscribe-ovano, a malo nam fali do 50.000 subscribera. I naravno zapratite Instagram i Trovo, jer na te dve platforme na 5000 followera ide giveaway Roblox account tek napravljen i 50 V-bucks u Fortniteu. Kao što možete da vidite, nalazimo se u danu 1202 do 1210. Pred nama je jedan projekat koji se zove podvodni tunel. Želeo sam da napravim podvodni tunel koji će da spaja industrijsku zonu sa Iron Golem farmom i sa kompletnim villageom gdje nam se nalazi taj trading hall. Ovo mi je bilo dosta bitno i estetski je ružno izgledalo svaki put kada idem do Iron farme, baš ružno izgleda. Ovdje kao što vidite smo išli po sand, inače ima mnogo specijalnu teksturu kao što možete da vidite. Tekstura je privatna za sada, ali vidjet ćemo u budućnosti možda nešto da napravimo od nje. Uzimao sam ovdje dosta stakla jer nam je trebalo, dakle radio sam sa Guardian blokovima, ako znate farmu Guardiana što smo napravili, tačnije sa Prismarin blokovima od Guardian farme, i radio sam sa staklom. To su bila dva glavna materijala koje su nam trebala za ovu, da kažem, tačnije za ovaj podvodni tunel. Ovdje sam skupio dovoljno stakla i vratio sam se nazad da počnem da pravim taj podvodni tunel. Inače, dizajn kao što vidite podvodnog tunela je bio skroz neki, da kažem, jednostavan. Vidjet ćete uglavnom postepeno kako sam ja to pravio. Ide jedan red prizmarin blokova, ide jedan red stakla klasičnog i unutra kasnije moramo da uradimo taj interijer. Ovo za početak nije bilo toliko teško, uzelo mi je nekih, šta znam, 9 dana ovo sve da napravim. Tačnije nije baš da napravim, lako je ovo napraviti s polja, ali unutra smo imali velikih problema jer je ovo sve trebalo da se isuši sa vodom unutra, da ne bude uopšte vode, i kasnije je još onda dodatno trebalo to da se spusti, da se izravna dole, tako da u suštini uzijelo mi je podjednako vremena ovo što smo radili vani i ono što smo radili unutra. Kao što vidite, vratio sam se ponovo da AFK-am na Guardian farmi jer prizmarin blokovi nisu ni malo jeftini i treba stvarno da se AFK malo duže vremena kako bi skupili dovoljno resursa za ovaj projekat. Naravno, u budućnosti planiram da radim još neke veće projekte sa ovim blokovima, ali onda ćemo morati naravno i da ostavimo mnogo duže AFK i tako dalje. Kao što vidite, uradili smo kao neki klasičan dizajn, neki podvodni tunel. Mislim, nisam nigde gledao iskreno ovaj dizajn, iz glave sam radio. Vi napišite u komentarima da li vam se ovo sviđa i šta bi mogli da dodamo. Staklo sam stavljao između svih ovih prizmarin blokova i to je bio taj neki dizajn svana. Kasnije unutra smo radili još neki dodatan dizajn i nismo radili uopšte od ovih blokova, nego skroz od nekih drugih blokova. Ovdje vidite ubrzan proces kako smo to radili. Na dan 1220 sam otišao da isušim svu ovu vodu. Ljudi koji su prisustvovali na streamovima na Trovo mogli su da vide koliko je ovo zapravo uzelo vremena, tačnije oni su mogli da dobiju neki sneak peek, šta znam. Koristili smo sunđer da isušimo svu ovu vodu. Ako se sjećate prošle epizode, uzeo sam sunđer kada smo radili Guardian farmu, bila je ona soba gdje je bilo baš puno sunđera i tu sam pokupio to i moram vam priznat da je ovo mnogo lakše nego da sam ručno isušivao vodu, što je logično, zato sunđer i služi. I evo vidite kada smo isušili kako to zapravo izgleda. I kao što sam rekao malo prije, kad sam sve ovo isušio, vrijeme je da ovo sve spustimo do poda, jer ne želim da napravim ovaj tunel da bude mali, jer što je veći to je bolji, mislim, tunel. I evo vidite da sada kako to izgleda, nadam se da vam se sviđa. Nije ni blizu gotov, ali uzelo mi je vremena, kao što vidite, ovo skidanje blokova, stone uzima mnogo vremena, i dok sam ja to sve skinuo, eto, uzelo mi je nekih 10-ak dana to sve tu. Kao što vidite, ovdje skoro završeno što se tiče isušivanja i tih stvari. Ostalo je još par andesite i stone blokova tu da se doradi, ali ja sam to lagano uradio. Napravio sam jedan tu double chest u koji sam ostavljao sve ove stvari koje sam iskopao, jer taj stone i ta zemlja možda nekad u budućnosti mogu da ih posluže, i rekao ajde ostavit ću ih u double chest i kasnije ću da ih prenesem skroz kući i u budućnosti za neke projekte sigurno će mi trebati. Vraćam se ponovo do Guardian farme da afkam jer mi je logično nestalo prizmarin blokova koji sam postavljao skroz do poda, i evo ovdje vidite na možda 90% završenog, ostalo je tu još malo i... jer vas ja skupio te prizmarin blokove, kao što vidite u hotbaru još 25 komada sam imao i ovdje sam mislim postavio sve prizmarin blokove i onda je vrijeme da uredimo puteve unutra. Želio sam da napravim kao put da bude u dvije boje i zato sam ovdje kopao kao neke kanale u koje ću da stavljam blokove i da bi to sve fino izravnao. Nisam imao ideju baš za neke blokove, tako da sam postavio endstone bricks čisto unutra kao jedan blok i drugi blok je bio smooth stone. Smooth stone je dosta, kako da vam kažem, skup blok, treba dosta dok se ispeče ovo ono, a endstone se lako napravi. Ako vi imate neki prijedlog koje blokove bi još mogli da stavimo ovdje ili da zamijenimo, napišite mi obavezno komentare, jer možda imaju neki blokovi koji bi se bolje uklopili u ovo. Možda odemo u mesa biome da skupimo neku terakotu da ispečemo i da postavimo ovdje u ovaj tunel, možda bi to bilo još bolje. Ali za sada radio sam ove blokove. Napravio sam taj neki fin dizajn kao vrata, pošto sam planirao da napravim liftove na jednoj strani i na drugoj strani. I onda sam uzeo stone bricks da ispunim zidove. Zidovi su bili onako bukvalno od zemlje izmiješani i svašta nešto, rekao uzeti to sa stone brickovima da fino to ispravimo, da liči na nešto. Ovdje vidite jedan lift koji je služio da se spustimo dole, a ovaj prvi je lift služio da odemo gore, logično. To sam napravio na dve strane lagano sa soul sandom, znate i sami. I ovdje, pošto mi zid bio dosta prazan, razmišljao sam šta da uradim i napravio sam FL kao Foxline, na početku i L na kraju, kao što možete da vidite, i taj dizajn mi se svidio. Možda sam mogao naći neke lepše blokove, ali za sada nekaga. Onda došlo je do problema, pošto nisam znao, nije mi se sviđao ulaz i uzeo sam dark prizmarin blokove. Oni se pravi tako što uzmete prizmarin, stavite u crafting table i u sredinu stavite crnu boju. Ovo su najskuplji prizmarin blokovi i po meni stvarno dobro izgledaju, da se nalažemo, i nijedan blok nisam mogao da uklopim na taj dark prizmarin, nego jednostavno dark prizmarin stairs, pa sam tu napravio i tu završio konačno taj podvodni tunel. Na dan 1230 do 1235 ide čišćenje terena za zgradu, tačnije ovo nije zgrada, već imamo dve zgrade napravljene u našem gradu. Još jednom ću ponoviti, ovaj grad planiram da napravim da bude ogroman, da bude baš veliki grad. I ovo što sam sada pravio je bio kao neki market, kao neki shop gdje mogu da se kupuju stvari, i on je dosta manji od ovih velikih građevina. Kasnije možda napravimo neke dekoracije, neke smjernice, puteve koji pokazuju da se zapravo tu nalazi taj shop, mislim ako neko hoće da ode da kupi, jer ovo stvarno pravimo da bude kao pravi grad, da bude realističan koliko toliko, mada ovo ne podsjeća ni malo na neke naše gradove na Balkanu, nego onako kao neke veće gradove koji imaju one velike građevine. Ovdje radimo prozore, ovdje gdje sam stavio ovu crnu vunu nimalo se ne uklapa, znam, tu će kasnije da dođe konkret, ali ovo čisto eto privremeno da imamo onako da vidim kako će da se uklopi u dizajn, pa da ja mogu kasnije da se lakše snađem i da tu postavim te konkret blokove, i to je to. Kao što sam rekao, sljedeća građevina će najvjerovatnije biti od terakota blokova, pošto smo u prošlih 100 dana našli mesa biome. Zamalo sam izgubio koordinate, ali eto sjetio sam se gdje se nalaze, pošto sam radio novi sistem posle tog worlda, ali dobro je da sam zapamtio te koordinate, pa ćemo otići kasnije u mesa biome. Ovdje vidite da sam čistio ovaj shop unutra. Nisam imao nikakav specijalan dizajn, nego ajde uradit ćemo čisto onaj moj klasičan dizajn, bukvalno kao šah da izgleda, onako svaki blok druge boje, ali miješao sam dve boje, tako da valjda shvatate na šta mislim. Ovdje sam uzeo crnu vunu i postavio uz ovu zelenu, mislim da ok izgleda, ništa specijalno. Na to sam stavio troja vrata, možda je previše, možda nije, nisam ni ja siguran, ali eto poslušajte za sada. Nakon toga, na dan 1235 do 1250 išao sam po konkret blokove, trebalo nam je dosta konkreta, ja nisam uopšte imao. I morao sam ponovo da idem po sand i po gravel da napravim taj white concrete koji kasnije da stavim uz vodu i da mogu da završim konačno ovo sve do kraja. Uzelo je vremena dok smo ovo sve skupili, ali nije ništa specijalno. U ovih, šta da kažem, možda 30-ak dana dok smo ovo sve napravili, uračunajte proces moj dok sam ja skupio sve ove blokove koji mi trebaju, dok sam skupio zeleni konkrit, dok sam skupio bijeli konkrit i tako dalje, to sve uračunajte kao nekih 30-ak dana da nam je uzelo to sve. Opet kažem, najviše vremena ode na te materijale dosadne, ali šta da se radi. Kada sam postavio bijeli konkrit, promijenio sam dizajn skroz prozora, stavio sam i gore i dole da bude taj konkrit i evo vidite sad već mnogo bolje izgleda. Ovdje je ostalo da se uradi krov, krov smo radili klasika od zelenog konkrita, onako čisto klasika, da ga zatvorimo. Mogao sam da napravim neki fancy da bude, ali opet u isto vrijeme želio sam da bude neki modern shop, onako bukvalno da bude kao pravogonik jer to podsjećam na moderno. Ovdje nam je ostala jedna rupa, ne znam ni ja kako. Uzeo sam trapdoorove i postavio sam skroz kao jedan mali, kao da budu štandovi ispred, ne znam ni ja kako da vam kažem, i onda postavim chestove ispred toga i tamo iza sam planirao da napravim armor standove. Naravno morao sam da ispečem, da napravim stone, da napravim smooth stone i tek onda da napravim te armor standove koji ću da stavim skroz tamo iza tih štandova, da to budu zapravo kao osobe koje prodaju stvari. Evo vidite ovdje, postavio sam ih iza ovih blokova sa chestovima i oni tu sada stoje bukvalno kao da prodaju stvari. Na to sam uzeo i stavio sam iron chest plate-ove da vidim kako će otprilike da izgleda i shvatio sam da je dobro i onda sam otišao napravio još i stavio im kape i evo vidite sada kada uđete u taj bukvalno kao market, vidite da vam oni tu prodaju stvari. Na drugoj strani isto postavljam štandove i da ima čisto posle, možda dodam još tu, zavisi ako bude puno ljudi kupovalo, proširit ćemo biznis. Tako da za sada nek stoji tako i konačno smo tu završili taj projekat. Na dan 1250 do 1260 vrijeme je da se riješe achievementi, tačnije advancementi. Meni je ostalo kad sam igrao ranije verzije, ja sam non stop govorio achievements, ali sada već imaju drugo ime, to je advancementi. Ovdje vidite da sam napravio load stone, on se pravio smooth stone bricks, ja mislim, i netherite ingot unutra, mogli ste da vidite recept malo pre. I u suštini šta radi loadstone, napravite kompas, kliknete desni klik na loadstone i gdje god da odete kompas vama pokazuje na taj loadstone i ne možete da se izgubite, možete uvijek da se vratite kući. Ja zapravo nisam za ovo znao jer sam ja većinom bazirao se na koordinate, ako znate i sami, mada ovo mi više izgleda kao neki roleplay jer onda ne morate da koristite F3, igrate sve na pošten način. Mislim, ne verujem da mnogo ljudi tako igra, većina nas koristi F3 za koordinate, da vidi na kojem su levelu, na kojoj su visini i tako dalje. Ali eto, ja sam to iskoristio i napravio čisto ovog puta za taj advancement da dobijem, da to riješim, pošto cilj ovog serijala je da riješimo sve advancemente. Ured sam otišao da se tradam sa piglinima, da dobijem crying obsidian, jer sa crying obsidianom možemo da napravimo respawn anchor, koji je najbeskorisniji item u hardcoreu, jer u hardcoreu ako poginete gubite world. Ja sam otišao da napravim taj respawn anchor i sa glowstoneom da ga napunim do kraja, čisto da dobijemo taj advancement koji je, eto, kao što vidite i sami, 9 lives se zove. Ne znam ni ja čemu to služi, kao 9 života, mislim, u normalnom worldu će vas ovo respawnati na taj respawn anchor, imate 4 puta, svaki put morate da ga dopunjavate, ali eto u hardcoreu, kao što sam rekao, ne znam čemu će mi služiti. Vratio sam se ponovo u overworld da napravim fishing rod i uzeo sam one pečurke iz nedera, napravio novi fishing rod i sada želio sam da jašim ovog pacova malog, Strider se zove, ja mislim, jeste Strider, i uzeo sam Fire Resistance Potion čisto da ne padnem i ako padnem u lavu da ne poginem tu. Stavio sam sedlo na njega, zajahao ga i ovdje sam počeo da vozim tog Stridera. Međutim, šta sam ja trebao još da uradim je da pritisnem desni klik. Ja vidim ovdje idem u advancement, nisam ispunio advancement, gledam šta je problem i trebalo je bukvalno samo desni klik da kliknemo i tu sam riješio advancement, this boat has legs. Imamo još puno izazova koje treba da uradimo, morat ćemo to u narednim epizodama sigurno. Jedan od advancementa koji sam trebao da riješim do sada je na primjer Dragon Breath da pokupimo na Zmajev dah, ali to nikad s toga nisam ni sjetio. Ovdje sam ga slučajno, tačnije namjerno sam ga udario 2 puta da dobijem nazad sedlo, ali on je otišao po lavi i odneo mi je to sedlo, ali imamo kući još 3, tako da za sada nije problem. Ovdje sam, ne znam nije šta mi je bilo. Rako idem da letim malo ja iz zezancije i promijenim krila na chestplate i upadnem u lavu. Rako ja čisto onako da im koliko će nam iskine. Nisam mogao poginuti iz dva razloga. Prvo, imao sam Totem of Undying, drugo, imao sam geplove, treće, bio mi Helmet Fire Protection. Čisto sam dobio neki tik onako bez veze i rekao skinut ću elitru. Eto, to sam ja, to nikad ne znate šta možete očekivati od mene. Ušao sam tu u Bastion. Inače, kako sam ja uopšte našao ovaj Bastion? Meni je cilj bio da nađem fortress koji se nalazi na lavi, da možemo napraviti Wither Skeleton farmu i na putu do toga nađem Bastion. Mislio sam da je ovo zapravo Bastion koji sam ja istražio do sada, u kojem sam već bio, ali ispostavilo se da nije tako. Vidite da je Bastion dosta drugačiji, nije istražen, imao je magma spawner ovdje, ove magme su me non stop smarale, tako da ja sam ovdje iskoristio priliku i ubijao sam sve ove, da kažem, pigline, one što drže gold axe i tako dalje, ubijao sam ih sve. Uzelo mi to malo vremena, ali imao sam bow, tako da nije bilo nikakvih problema, nisam dolazio u neke teške fajtove, to čisto igrao sam pametno, ostao malo duže vremena i evo vidite kako je to na kraju prošlo. Ovdje imamo dva česta, u čestovima sam dobio, mislim da, jedan Netherite ingot, jedan Ancient Breeze i u drugom čestu vidite imali smo malo Diamond Armora, neke magma blokove, te magma, nije magma blokove, one magme koje možemo iskoristiti kasnije za potione i dobili smo ove Spectral Arrows, moguće da će nam i one poslužiti u budućnosti, mislim meni je cool, stvarno su cool ti arrowi, kad pogodite nekog moba ili nešto onako svijetli, bukvalno vidite kako kroz blokove, to mi je cool. Zapravo ima mnogo vrsta strela, imaju i oni poison arrows i to. Baš nisam nikog video da primjenjuje toliko te strele, ni u hardcore, ni ovako tipa one poison arrow i to. Tako da možda baš mi u sljedećem epizodu napravimo sve vrste strela da vidimo, da isprobamo na mobovima kako one rade. Mislim da će to biti stvarno cool. Kao što sam rekao, ovo 1260 do 1270 uzeo mi je malo vremena, Bastion mi je možda uzeo 2-3 dana maks, ali kada smo tražili taj fortress to je uzelo puno vremena, jer lako je naći fortress, ali teško je naći fortress koji je zapravo full na lavi. Kada je na lavi, onda se spuna dosta Wither Skeletona i to je najbolja lokacija da se napravi Wither farma iz dva razloga. Prvi, kao što sam rekao, ima dosta Wither Skeletona, a drugo, kada je lava oko fortressa, oni se ne sponaju u lavi i onda imate veće šanse da će se sponati Wither Skeletoni zapravo na lokaciji na koju vi napravite i koju označite kao Wither Skeleton farmu. Ako ste išta skontali, lajkajte video, napišite u komentare. Idemo sada, zaputio sam se nakon ovog Bastiona, pičio sam, ne znam nije u kojem smjeru, mislim da sam south išao ako se ne varam. I ovdje je bio Basalt biome, znam da je u Basaltu bio još jedan fortress, taj fortress nam nije trebao. Tako da sam prošao samo kraj tog Basalt bioma i zaputio se skroz tamo u drugu stranu. Ovaj Basalt je zapravo, Basalt biome bio ogroman, možda nekad odemo tu čisto da uzmemo neke blokove da iskoristimo i tako dalje. I nakon malo dužeg putovanja pronašli smo Nether Fortress koji je na lavi. E sada, sad ću vam ispričati šta je plan i šta je projekat. Pravimo Wither Skeleton farmu. Od dana 1270 do 1295 ja sam počeo da postavljam slebove. Ova farma, ljudi, će nam uzeti jedno 300-400 dana vjerovatno. Nju ćemo raditi postepeno, u svakih 100 dana pomalo najvjerovatnije, jer jednostavno za jedan video ja to ne želim da uradim, jer bi mi bukvalno uzelo 100 dana samo kako pravimo ovu Wither Skeleton farmu. Šta je fora kod ove farme? Vidite da sam postavljao cobblestone ove slebove. Cilj je da napravite spawn proof, da se ne mogu spawnati skeletoni van fortressa i to treba napraviti 128 blokova od fortressa. E sada, ja ću probati da malo da zakinem, da ne bude baš 128 blokova, nadam se da će farma biti efikasna. Evo vidite, u ovih 100 dana sam čisto obišao skroz krug oko fortressa i popunio sve sa slebovima. Uzelo mi je puno vremena, kao što možete da vidite i sami, jer sam išao skroz oko fortressa, na svaku stranu, svaki island i sve pećine u Netheru sam morao da popunim sa slebovima koji se nalazile tu oko fortressa. I evo vidite zapravo i sami koliko je to na kraju ispalo. Ovdje mi je nestalo više ovih cobblestone slebova, nisam imao i sad ću uzeti čisto da poletim da vidite koliko smo mi zapravo toga uradili u ovih 25 dana. Vidite sami, postavili smo skoro skroz oko fortressa, bukvalno na svaku stranu pomalo. Mora tu naravno još da se radi, ali evo vidite i sami, ovo je, ljudi, ogromno. Moram priznat, cool izgleda ovako sa cobblestone slebovima, ali je uzelo baš puno vremena ovo sve. Kasnije Mora to još da se uradi, znači još mnogo blokova nas očekuje da se ovo završi i verujte mi, nadam se da ćemo završiti do 1500 dana, ali ne mora da znači. Na danu 1295 idem do Coco Bean farme, pravim kuki. Ovo je prvi put da pravim kuki u hardcoreu, šta ovdje trenutno radimo, kao što vidite imamo ovdje a balanced diet, ovo nam je advancement u kojem moramo probati svu vrstu hrane, nebitno da li je ta hrana dobra za nas, može biti i otrovna i sve, moramo da je probamo. Ovdje sam probao cake, isfurao sam se, nisam dobio jer sam izgleda već negdje pojeo taj cake ranije i ništa od toga. Pojeo sam ovdje sweet berries kao što vidite i sami i napravio sam beetroot supu, ovdje pumpkin pie napravio i ima još dosta te hrane, treba da pojedem paukovo oko još, treba da imam onu od zeca supu koju treba isto da probam i pored toga ima svakakvi stvari, ima onu nederu što me teleportuje, ne znam ni da li sam to probao, uglavnom ovdje sam pokušao koliko god je moguće da do 1300 dana stignem da što više te hrane da probam i evo vidite i sami na kraju ostalo nam je možda još, ako se ne varam, 15 hrane, možda i više. Ovdje sam tražio zečeve da napravim supu od njih, ali nažalost obišao sam taj tajga bajom i nisam nigdje uspeo da nađem zeca, nema ga, kod je u zemlju propao. I zadnji advancement za ovu epizodu je bio Netherite Hoe. Netherite Hoe pripada advancementima za farming i ja sam uzeo prvu dijamantsku da enchantam na 30. level, dobio efficiency 4, unbreaking 3 i odlučio sam da napravim još jedan taj Diamond Hoe da i njega enchantam na 30. level, rekao taman dobijem još jedan efficiency 4, spojim na efficiency 5, upgradeam na netherite i to je to. Kao što vidite ovdje, enchantam na 30 i dobijem silk touch i efficiency 4. Tako da sad imamo efficiency 5, unbreaking 3 i silk touch. Premijenovao sam i u metla, znate da su mi sva imena debilna, tako da ni ovo se ništa ne razlikuje od toga i ovo je ludilo. Preimenovao sam to i sada šta je ostalo, samo da ovaj Diamond Hoe upgradeamo na Netherite Hoe, tako što ćemo otići u smithing table i postaviti Hoe i jedan Netherite na to i kao što vidite imamo metlu, tačnije Netherite Hoe i dobio sam challenge completed, serious dedication. Stvarno je ozbiljna odluka da potrošite Netherite na ovakve stvari. Nakon te avanture vratio sam se kući sa litrom i tu sam prespavao 1299. dan. I eto ga ljudi, to sam ja postigao za 1300 dana u hardcore Minecraftu. Ako ste uživali, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal i napišite u komentare došao do kraja da vidim koliko vas je stiglo. Zapratite me na Instagramu i na Trovo obavezno za sneak peekove, obavještenja i mnogo dobrih streamova. Volim vas ljudi i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!